Glazbe svijeta. Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europom. Azijom. Afrikom. Australijom. Južnom i Sjevernom Amerikom u programu Radio postaje Mir Međugorje. Slušatelji, dobro vam večer. Na početku emisije Glazbe svijeta, koja se emitira na programu Radio postaje Mir Međugorje. U večerašnjoj emisiji govorimo o Romima, pravim predstavnicima života na granici, dakle o narodu u permanentnoj dijaspori koji je stotinama godina uspio sačuvati svoj način života i svoj identitet unatoč različitosti kultura u kojima se privremeno smještao. O romskoj glazbi, pjesmi, jeziku, obitelji i drugo saznaćemo u nastavku emisije. Ime tradicionalno nomadskog lutajućeg naroda indijskog podrijetla, raspršenog širom svijeta, a pretežito u Europi. Izvori spominju Bizantu od 11. stoljeća, a procjene o broju pripadnika krajem 20. stoljeća kreću se od 3 do 8 i više milijuna. Najviše je živi u državama istočne i jugoistočne Europe i Španjolske i tri su glavne etničke zajednice na koje su se Romi podijelili svojom ekspanzijom, a to su Gitani, Kalderaši i Manuši. Uobičajeni naziv za Rome je Ciganin, a to je riječ grčkog podrijetla i otuda ta riječ ulazi u europske zemlje u raznim varijantama. Ni u jednoj zemlji Romi se nazovu istim imenom, primjerice u Njemačkoj se Cigajneri, u Albaniji Zingi, u Španjolci ih nazivaju Gitani, Englezi Gypsy, kod Turaka Osmanlija i Arapa i isto prema Egiptu nastao je naziv Firauni. U Crnoj Gori i Dalmaciji razvio se naziv Jeđupi ili Jeđupci, a naziv Đupci u Makedoniji itd. Oni sami sebe nazivaju Romi, što na romskom jeziku znači ljudi, a Romi druge ljude koji nisu Romi nazivaju Manuš, Gađo ili Dasina. Su zagonetan i nepristupačan narod samo za one koji nemaju dovoljno dobre volje da vide, čuju ili pročitaju osnovne podatke o njihovoj povijesti.
Istina je naravno posve drugačija, jer Romi se u biti razlikuju od slike koju u predrasudama nose njihovi susjedi. Romi su narod bez domovine i vlastite političke organizacije. Kod njih nema ni tradicije o državi, niti nacionalizma. Međusobno su jako složni i nikada nisu vodili osvajački rat. Stoga možemo reći da su Romi jedan od najtolerantnijih naroda koji su uvijek željeli na miran i tolerantan način živjeti s drugim narodima. Religija Roma je takozvana magija i kod njih se očuvalo vjerovanje u dobre i zle duhove kao i u uroke. Oni su zapravo jedan od najsujevjernijih naroda, a u pravilu prihvaćaju vjeru zemlje u kojoj žive. U kršćanskim zemljama oni se križaju, a među muslimanima oni se klanjaju. Kod Roma postoji poznata uzrečica kako na svijetu postoji 77 vjera i pola vjere, a oni zapravo predstavljaju, odnosno Romi, predstavljaju ono pola. Njihova glavna vjera je mješavina vodećih religija islama i kršćanstva na bazi poganstva, a održavaju je kalemeći na nju izvjesne vjerske norme drugih konfesija. Usprkos raširenom vjerovanju da nisu, Romi su jako religiozan narod i uvijek su bili bogobojažljivi i uvijek su vjerovali u Boga. Oh, yeah.
glazbe svijeta. Putujmo glazbenom Europom. Koliko poznaješ europsku tradicijsku glazbu? Možeš li nabrojati 2 europska tradicijska plesa, a 3 tradicijska glazbala europskih naroda? Govori nam doktorica znanosti Lidija Vladić-Mandarić. Svoju međunarodno priznatu zastavu koja se sastoji od 2 boje. U gornjem dijelu je plava boja koja označava nebo, a u donjem dijelu je zelena koja označava prostranstvo livada. U sredini zastave nalazi se drveni kotač selskih kola u crvenoj boji. Kotač iskazuje kretanje, odnosno putovanje Roma širom svijeta, a crvena boja kotača označava patnju i prolivenu romsku krv u višestoljetnim stradavanjima Roma. Romi 8. travnja diljem svijeta obilježavaju svoj dan kao svjetski dan Roma i također imaju i svoju himnu Djelem djelem ili u prijevodu Idem idem, koja je usvojena kao himna Roma 8. travnja 1971. godine u Londonu na prvom kongresu Roma iz cijeloga svijeta. Pjesmu je napisao i komponirao 1969. godine romski glazbenik Žarko Jovanović. Pripada indijskoj grani jezika u koji je ipak tijekom njihova skitalačkog života prodro golem broj stranih riječi, pa je najveću promjenu doživio sam riječnik. Jezik je ključan za romski identitet i kulturu, a način na koji se pojedinac koristi romskim jezikom odražava zapravo njegov ugled i položaj u romskoj zajednici. Govorni romski jezik ima više varijanti, ali svi dijalekti sadrže neke riječi koje koriste svi Romi. Na osnovu jezika, Romi se mogu podijeliti u 3 skupine, i to na domare sa srednjeg istoka i istočne Europe, potom lomavrene ili lovare iz centralne Europe i Rome iz zapadne Europe. Dakle, ne postoji univerzalni, standardizirani pisani romski jezik koji koriste svi Romi, a takozvani romski jezik Romani Čip dijeli se na 3 glavna dijalekta, i to lejaški, arlijski i tatarski. Također, Romi Bajaši govore jednim jedinstvenim jezikom Limbeda Bajaš, to je starorumunskim jezikom. Iako pripadaju romskom narodu, ne govore romski izvorni jezike Romani Čib, a razlog navedenoga je da su bili stoljećima porobljeni i da im je prilikom ropstva romski jezik bilo zabranjeno govoriti. Zapravo, Romi su desetljećima, odnosno stoljećima, krajnje marginalizirani,
potisnuti su do dna društvene ljestvice, etnički nepriznati, jezično i vjerski zapušteni, te su i kulturno zaostali poradi nebrige od strane šire zajednice o njima. Najrasprostranjenija predrasuda o Romima je da nomadski život predstavlja bit njihove kulture, a istina je da su Romi naselili Europu i da su razasuti po njenim raznim oblastima. Druga predrasuda je da Romi čine homogenu skupinu, naime kao i druge dijaspore, i Romi su pretrpjeli utjecaj raznih naroda i kultura s prostora na kojima su se naseljavali. Romske tradicije imaju značajnu ulogu u životu obitelji romske zajednice, jer bez tradicije svakome Romu bilo bi teško definirati svoj identitet. Naime, zajednice Roma biraju svoga kneza koji pred vlastima zastupa svoje pleme i odgovoran je za postupke svoje zajednice, te stoga mora poznavati svaku obitelj. On se lijepo oblači, a simbol njegove časti je knježevska sjekirica na štapu. Uz njega se nalazi i romska majka koja čuva i gaji romske običaje i daje savjete, i nju se veoma poštuje. Od mjesta do mjesta romska obitelj može biti patrijarhalna ili matrijarhalna. Značajno im je svima da se žene mladi, a na vjenčanju je prisutan i romski knez. Obitelji su im velike s puno djece, a za svakog Roma obitelj je predstavlja temeljnu vrijednost, pa je stoga pojedinac kao takav manje važan. To se lako može potvrditi pogledamo li romske običaje prilikom pozdravljanja i međusobnog upoznavanja i samih razgovora. Prilikom upoznavanja Romi žele iznijeti ili izmijeniti što više osobnih informacija, te se na taj način i bolje upoznati. Među brojnim običajima i životnog i godišnjeg ciklusa, od rođenja djeteta, svadbi, krsne slave, Božića itd., najpoznatiji praznik Roma je Đurđevdan, kojega slave 6. svibnja. A sam praznik se slavi 3 dana, s tim da započinje 4. svibnja. A obilježava se njime početak ljeta i dan Svetoga Vasilija. Prvog dana obilježavanja po kući se rasporedi novac, žito, grah i riža, a prema njihovim vjerovanjima onaj koji pronađe novčić bit će sretan i bogat. Nakon obrednog kupanja slijedi posebno svečano oblačenje, stavlja se nakit, svira se romska glazba i pleše se romsko kolo. Obično se na ovaj dan jede janje, iz razloga što Romi vjeruju
da jetra janjeta na ovaj dan ima magičnu moć za djecu i ukućane, jer donosi u kući život i radost. Među instrumentima kojima se služe su prvenstveno violina, pa violončelo, kontrabas i cimbal. Njihovi orkestri sviraju pod vodstvom primaša koji improvizira melodije, stalno im dodajući iznova nove, a orkestar ga prati. Romi su veoma poznati po svojoj glazbi u Mađarskoj, tako da u krugu većinskog stanovništva romska glazba ima veliku popularnost. Dužinom njihova petostoljetnog prisustva, na primjer na Kosovu, romski glazbenici su uvjerili cjelokupnu populaciju da ih prihvati kao vrhunske specijaliste. Kroz interakciju između romskih glazbenika i njihove neromske publike pojavila su se tri vodeća ansambla, i to zurna ili svirala ansambl i bubnjevi, prvenstveno u ruralnim krajevima, potom čalgija koja djeluje u urbanim sredinama i def ili daire kao ženski duo s dairama koji se izvodi samo za žensku publiku i u ruralnim i u urbanim sredinama. Glazba koju većina ljudi vidi kao glavno obilježje romske kulture zapravo je vještina i zanat, no ona je i dio romske kulture i jedna od romskih strategija preživljavanja. Stručnjaci su napravili jasnu razliku između neromske folklorne glazbe koja se izvodi na romski način i prave romske tradicionalne glazbe. Tradicionalni Romi zapravo jedva da i pjevaju ili sviraju, osim u posebnim prigodama kao što su obiteljski običaji, obred rođenja, vjenčanja i pogrebi. Također, ples se navodi kao simbol romskog egzotičnog romantizma, ali on nije izvorno obilježje romske tradicionalne kulture. Romi ne plešu često, to čine samo tijekom uistinu posebnih obiteljskih proslava kao što su vjenčanja ili krštenja. Čak i u tim prigodama ples je uglavnom rezerviran za gosta. Glazbe svijeta. Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europo. Azijom. Afrikom. Australijom. Južnom i Sjevernom Amerikom. U programu Radio postaje Mir Međugorje.
i crvena boja obilježja su tradicionalne odjeće Roma diljem istoka, od Indije i Irana pa sve do Balkana, no oni nisu karakteristični samo za Rome. Crvena boja je značajna i nazočna je u obredima vjenčanja, ali nije simbol, ne predstavlja simbol ljubavi, kao što se to govori u poetskim opisima Roma, već je to simbol pojedinačne žrtve za kolektivno blagostanje. Umjesto pojedinačne sebične ljubavi, tradicionalni brak je blagoslov dugotrajnog savezništva među obiteljima koje postaju rođaci po bračnome drugu. Najveće romsko naselje na Balkanu je naselje Šutka u Makedoniji, koje je osnovano nakon katastrofalnog zemljotresa u Skopju. Status općine dobilo je 1996. godine i ono je neka vrsta metafore položaja Roma u Makedoniji. Naselje je neobična kombinacija bijede, blatnjavih sokaka i limenih ili kartonskih kolujba sa asfaltiranim ulicama i lijepim i velikim kućama. Snimljen je i dokumentarni film pod nazivom Knjiga rekorda Šutke, odnosno Šampioni i Šutke. Glazbe svijeta. Putujmo glazbenom Europom. Koliko poznaješ europsku tradicijsku glazbu? Možeš li nabrojati 2 europska tradicijska plesa, a 3 tradicijska glazbala europskih naroda? Govori nam doktorica znanosti Lidija Vladić-Mandarić. Romi su davali jedinstven doprinos kulturi i umjetnosti u različitim dijelovima svijeta. Romska glazba je uvijek bila nevjerojatno utjecajna, te predstavlja nasljeđe koje treba stvarati osjećaj kolektivnog ponosa u našim zajednicama. Priznavanje uloge Roma u oblikovanju glazbe ključno je za očuvanje romskog identiteta. Taj doprinos uključuje, ali se ne ograničava ogromnim povijesnim utjecajem Roma na španjolski primjerice flamenco ili popularizaciju mađarskog plesa verbunkoša od strane romskih glazbenika, posebno Janoša Biharija ili klasičnih skladatelja poput Haydna, Beethovena, Brahmsa ili Lista, koji su koristili romsku glazbu u svojim remek djelima. U mnogim orkestrima, posebno na Balkanu, veliki broj izvođača su Romi, što pokazuje trajnu prisutnost i oslanjanje na romske glazbenike. Pjesmu Puro Hamze romski glazbenici, a i ne glazbenici, biraju u Terzima halu u Prizrenu kao jednu od najdražih. Kažu da je to romska pjesma jer su riječi na romskom i kazuju o Romu iz Terzima hale, koju još uvijek pamte neki stariji članovi zajednice. I tako ćemo na samome kraju emisije poslušati ovu pjesmu Puro Hamze, a dragim i poštovanim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje želim laku i mirnu noć.
Hemdada tu, amana kamatu, hemdada tu, amana kamatu, te das kopra, amanjanum piragum tu, te das kopra, janamidai piragum tu. Ani bacha, aman char bairo da. Ani bacha, aman char bairo da. Me vogeste, janam yak tablo da. Me vogeste, aman yak tablo da. Aman da tu, balena kamatu. Aman da tu, balena kamatu. Nasum dudum, aman te pagema. Nasum dudum, aman te pagema. Glazbe svijeta. Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europo. Azijom. Afrikom. Australijom. Južnom i Sjevernom Amerikom. U programu Radio postaje Mir Međugorje.